Pozdrav svima, dobrodošli na Lidlov YouTube kanal. Ja sam Ana, kineziolog, zaljubljenik u planine, prirodu i sport. Danas ću vam otkriti zašto ja živim outdoor, zašto često ja i moji klijenti vježbamo van. Pa zato ostanite sa mnom. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Definitivno ambijent je razlog zbog kojeg vježbam u prirodi. Trenutno je jesen i pejzaži su prekrasni, sve je prepuno lišća, to me totalno opušta. Još je sinoć padala kiša, tako da je sve nekako još puno ozona. I u sve to još se čuje pokoj cvrkot ptica. Jednostavno, to me opušta, a s druge strane mi je to daje totalni motiv za vježbanje. Poznam se na istraživanjima, već 5 minuta samo vježbanja na otvorenom pozitivno djeluje, dakle, na raspoloženje. To zapravo je istina, znam samo po sebi kad sam vani kako se osjećam. Dakle, činjenica je da smanjuje stres, napetost, depresiju i vježbanjem vani se definitivno povećava i nivo dopamina i serotonina. Svi znate, sunce je prirodan izvor vitamina D. Recimo, u sjevernim krajevima ljudi moraju uzimati suplemente da bi nadoknadili dozu vitaminom D, a mi možemo samo izaći van, imamo tu privilegiju i čast da ima puno sunca i samo vježbom na otvorenom već možemo poboljšati svoje zdravlje i vitalnost. Trening na otvorenom zapravo dovodi do veće potrošnje kalorija, zato što vani, recimo, dok vježbate na otvorenom, morate savladavati prepreke kao što su vjetar, recimo zimski uvjeti hladnoće ili ljetni uvjeti, što zapravo dovodi organizam do jačeg napora, što samim time zapravo dovodi do veće potrošnje kalorija. Činjenica je da kada vježbamo vani u prirodi prelazimo puno više prepreka i na taj način se zapravo moramo prilagoditi na različite terene, čime razvijamo zapravo balans i koordinaciju, a i uključujemo naravno puno više mišićnih skupina. Sigurna sam da svatko od vas ima u blizini nekakvu čarobnu šumu ili teren na kojem može odraditi trening na otvorenom. Stoga sami ili nekog pod ruku i odite u prirodu i odradite svoj trening već danas.